I svi se slažemo oko toga što ne valja, što treba očuvati, to je Bosna i Hercegovina, Dejtonska Bosna i Hercegovina, i svatko ko nam je u tome saveznik i istomišljenik ovdje u BiH dobro je došao. Bez obzira na događaj od prije 30 godina. To je, dakle, to je nešto što Hrvatska vama mora djelatno omogućiti, jer to može. A za sada to nije napravljeno. Ali ovo je dobar početak. I taj početak se odvija. I doće do faze u kojoj se treba energija pretvoriti u jedinicu snage u nekom vremenu. To je naš zadatak. Kao što su prije 28 godina instrumenti politike bili šleperi i streljiva, radio stanice i hrvatski pješaci i tenkisti, tako je to danas Europska unija u kojoj je Hrvatska ušla ne zato da bi mogla prosijačiti kroz europske fondove, jer i to će jednog dana prestati. Mi ćemo se radije i razviti do razine da pomažemo drugima. Jer ako ne bude tako, nije dobro. Ali Europska unija i NATO su instrumenti koje Hrvatska, kao mala ali punopravna članica, zemlja jedinstvene povijesti, zemlja koja je platila jedinstveno visoku cijenu za svoju neovisnost, pa i za američke i zapadne interese ovdje, za što nije dobila nikada ni pravo hvala, dakle da ta Hrvatska ima instrumente kojima može pomoći sebi, a pomažući i Hrvatima u Bosni i Hercegovini, opet pomaže sebi, a ja sam uvjeren, stabilnosti, miru, redu i poretku u Europi i zapadnoj civilizaciji, ako hoćete, uz otvorenost prema svima drugima. Jer to je svijet kojem na kraju krajeva pripadamo, spomenici koji gradite, oni novi i oni drevni koji pripadaju. Drage Kupreške i Kuprešaci i svi Hrvati iz okolnih krajeva koji su danas ovdje došli, hvala vam na pozivu. Hvala gradonačelniku s kojim sam ovaj dolazak na njegovu inicijativu, gospodin Mioć, dogovorio u Slavoniji prije nekog vremena i rekao da će svakako doći ako me pozovu. Generalu Ljubi Česiću Rojsu, Roletu koji je bio dosadan ko pijavica. I hvala mu na tome, ali došao bi izvrstveno. Čuvajte demokratsku Bosnu i Hercegovinu, ali za nju se treba boriti. Ne vojnim sredstvima, ne jezikom mržnje, ne isključivošću, nego upornim ponavljanjem. Poslovica kaže, pravna poslovica, ko previše dokazuje, ne dokazuje ništa. To su smislili lijeni odvjetnici, jer ne možeš se odmoriti od dokazivanja. Svaki validan dokaz, svaki logičan dokaz ima dodatnu vrijednost. Dokaza kao i para, nikad dovoljno. U tom duhu živjeli, budite sretni, zdravi, neka vas Bog čuva.